Ekipa, što vi mislite, smo ušli u bull market ili smo još uvijek u bear marketu? Evo, jedan medvjedić, bear market teški, e, biti će jako zanimljivo danas, biti će dosta tema, jedna tema s kojom ću načeti, da ovaj video o kriptovalutama neće biti o kriptovalutama, biti će o obveznicama, a onda ćemo se baciti malo u kriptovalute, kripto teme, biti će jako zanimljivo, pozivam vas ostanite do kraja. Prva tema će biti vijest koju sam nas pročitao u, u, medijima je da Hrvatska ide... Hrvatska će ići u izdavanje nekih obveznica za, za građane gdje će građani moći a, kupovati obveznice od Hrvatske i neke procjene su da će to biti oko 3% otprilike neka, neki godišnji prinos. I onda jednostavno, kad si, kad si u kripto svijetu, kad si malo duže u ovome, onda ti to sve izgleda smiješno, doslovno. Ovaj, da, da, da ti jedna država kaže, ti nama daj 1000 eura. Ti nama daj 1000 eura i nakon 365 dana imat ćeš 1030 eura, otprilike. 1030 eura ćeš imat nakon godinu dana, to ti je Sigurnih 3%, sigurnije nego u banci znači, 3%, 3% lagano. Koja banka će ti dati 3%? Uloži u državu, daj malo domoljublja, malo ona dalmatinska, tu su moji didovi danas vidro bacili, mene vezali i tako dalje. Ako voliš Hrvatsku, kupi obveznice, otprilike 3%, malo neka je 4%, neka je 5%. Niko neće spomenuti recesiju, niko neće spomenuti poskupljenje, niko neće spomenuti inflaciju, niko neće spomenuti to da jednostavno nakon godinu dana ćete imati manje zbog inflacije, zbog svega, nego jednostavno onaj podatak koji smo spominjali ovdje, ovdje na kanalu, pardon, kava, kava, stalno kava, e, mislim da je 42% ljudi u Hrvatskoj sav svoj novac štedi doma. Drža ljudi zaista novac ispod kreveta u urmaru u kauču, u novčaniku, ispod robe, skriveno i tako dalje, 42%, to, to su strašne brojke. Znači, Hrvati u štednji imaju strašne iznose koje čuvaju na taj način. I sada, jednostavno, očito država traži od njih da taj novac jednostavno, da ih namame s tim nekim kamatama, da kažu, evo, bar daćemo vam mi 3-4% kupite obveznice, to vam je sigurno. Tako da, možda proradi neki investitorski investitorski duh kod ovih naših ljudi možda krenu trpati u državne obveznice, mi ćemo jednostavno po svome, mi ćemo kriptovalute, mi ćemo po svom poslu, o svom poslu i zato nastavljamo sa prvom temom, to je Hedera. Ne znam da li ste kupovali Hederu, ovo je presjek u zadnjih sedam dana, znači smo Hederu, pričali smo koje su to novosti, što se događa oko ovoga projekta. Tako da u ovih sedam dana dok je cijelo kripto tržište pokazivalo znakove male krize, dok je to sve išlo malo dolje, dok se crvenilo, Hedera je odradila dobar posao ljudi moji. Hedera je ostala, ostala u zelenom, tako da ispalo je dobro, ispalo je sve super sa HBAR, a Pantera Capital... Jedan veliki, veliki fond, vraćamo se na ono sa početka ovog videa, da li smo u Beru ili smo u bulu ekipa iz Pantera Capital, oni upravljaju sa 4,8 milijardi dolara, znači strašan fond, raspolažu. Oni kažu da smo mi već ušli u bul, da smo mi već sada ušli u bul, da toga nismo ni svjesni. Znači, po njihovom, po njihovom, ono što sam ja već par puta spominjao, kad je cijena otišla tu gdje je i sada ima ovakve neke, E, implikacije po njihovome mi smo već u bulu a to da li će u, u tim u, u tom bulu znači ovo je bul ovo je bul znači da li će idemo prema gore znači sve ovo unutar da li će unutar toga on plesati ovako doživljavati svoje Trzajeve sa 25 na, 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 19, pa na 26, pa na 19, pa na 25, pa, pa, na 20, pa sa 20 na 27, kužite, pa sa 27 će pas na 26 nešto, pa skočit na 29. Znači, oni kažu da smo mi već u bulu. Ovo je sad priča za tradere, ko će ga hvatat gore, dolje, gore, dolje, short i long i 2% gore, 3% dolje i te neke fore, ali oni kažu mi smo došli do točke kad smo bili na dnu i od te točke priča ide samo gore, tako da ja bih volio da je Pantera Capital Pantera Capital u pravu, vidjet ćemo kako će se priča razvijati, svi znate gdje smo, što smo, svi znate da dolazi halving, dolaze mnogi događaji vezani za kripto svijet, a Indira Kempis, senatorica iz Meksika, nju često šeraju u zadnji godinu, u dvije godine sigurno je, konstantno šeraju njezine objave vezane za Bitcoin i tako dalje, oni su totalno kripto friendly tamo u Meksiku, ona kaže da je mass adoption ključ za Bitcoin i budućnost Bitcoina. Taj mass adoption to da ekipa masovno zagrize za ovu priču. Ja sam vam pokazivao već da nitko živ još uvijek ne grize za ovu priču, da to pokazuju Google rezultati pretraživanja, da sve ovo što se kupuje, kupuju veliki igrači, to smo pokazivali, kupuje se najviše kroz tjedan, vikendom nema kupovina, zato jer velike kompanije vikendom ne rade i tako dalje. Sve smo mi to lagano prošli, onda ste vidjeli onaj podatak koji sam pokazao, mislim u prošli tjedan, u videu za članove, ali ne veze, sad ću reći i ovdje, onih 10 milijardi dolara što je, što je stavljeno USDC-a, preko, še, preko, šest adresa prebačeno i u USDT, pa prebačeno na jednu adresu, pa je tih 10 milijardi prebačeno na, preko USDT-a na tri mjenjačnice, dva dana prije pumpe u 11. 12. mjesecu i tri dana, tako nešto, i tada kreće njihova kupovina, kreće pumpa, jedna velika manipulacija tržišta. Znači, po pokazatelji su da masa još nije počela trpati i Indira Kempis je u pravu kad kaže da je taj mass adoption ključ. Inače, oni u Meksiku su isto malo usporili, to mi je malo sumljivo. Ona se zalagala da Bitcoin u Meksiku bude uh, legal tender, uh, ovaj uh, ovaj njihov najbogatiji čovjek u Meksiku, Ricardo Salinas, njegovi najveći dućani u Meksiku, to vam je kao ovdje recimo u Hrvatskoj konzum, e, Mercator ovdje u regiji i takve stvari, njegov najveći dućan je trebao primati kriptovalute, Bitcoin kao sredstvo plaćanja, a njegova banka u Meksiku koja ima desetke miliona korisnika je trebala isto korisnicima ponuditi da oni mogu kupovati Bitcoin i da oni taj Bitcoin za njih u banci čuvaju. I sve odjednom stalo, kao da je neko stopirao, stavio ključ u bravu, rekao im ono, alo, alo, što radite, smirite se malo. Tako da oni su u Meksiku nekako taj narativ se smanjio, međutim i dalje su oni pozitivno nastrojeni, uh, nastrojeni prema Bitcoinu. Ista stvar ste vidjeli i sa, sa Teslom, sa Elon maskom, sa primanjem, sa primanjem Bitcoina i tako dalje. Isto, odjednom samo koda je neko ono dao mu dvi triske i rekao, alo, stani malo na loptu. Idemo mi dalje malo do Ethereum-a. Uh, 28.2. imamo Ethereum Hard Fork. I sada a, pokazalo se već redovno i na Ethereumu i na Kardanu i na, i na mnogim primjerima da ovakvi eventi jednostavno najčešće ostanu vijest, par dana se spominje, par dana se spominje kasnije i ostane doslovno zaboravljeno. Nemojte očekivati da će zbog Ethereum hard forka 28.2. cijene ići na 5000 dolara i da ćete se obogatiti preko noći. To je sve dio procesa, dio razvoja i svako malo se nešto radi, ali to nisu tako veliki eventi za Ethereum da bi to bila sad eksplozija. Što je veliki event uopće nakon svega? To bi bilo sada da Google, da, Google, da Amazon da neke velike mega kompanije, da, da naprave neki korak sa njima, e onda ti možeš reći ovo je mega vijest. A ne sad recimo imaš Ethereum na 150 mjenjašnica i sad 151 mjenjašnica neka tamo u nekoj na, na, na Tajlandu ili negdje kažem mi danas imamo Ethereum u listama i da ti kažeš na svjetskoj razini velika mega vijest neka tamo mala mjenjašnica stavlja Ethereum. Znači to uopće nije vijest. Tako da 28 28.2. nemam nikakva velika očekivanja. Kad smo već kod Ethereuma želim reći još jednu izjavu jako zanimljivu izjavu od Vitalika Buterina. Kaže mi nismo stvarali kripto da bi neko igrao igrice sa glavom od majmuna koja košta 1 milion dolara. Tako da rade se velike stvari i to nije preko noći. Ljudi koji ulaze naglo u kriptovalute, ljudi koji ulaze brzo, ljudi koji gledaju vijesti, koji čitaju medije, koji vide kako se neko obogatio na brzinu, oni bi htjeli da to ide preko noći da to ide kupi danas puta 30 do preko sutra odma Lamborghini vila sa bazenom snimanje storija obogatio sam se u 5 dana i šesti dan prodaje kurs kako to možeš napraviti i ti nije kripto zato stvaran radi se polako radi se long term tako da mislim da on tu čak i u pravu kad smo već spomenuli luksuz uh, luksuzni resort u Bahreinu jednog od najpoznatijih lanaca hotela na svijetu Novotel oni su objavili da će svim svojim gostima koji dolaze kod njih omogućiti da boravak i sve usluge unutar Novotel Resorta plaćaju u Bitcoinu. Ovo je lijepa stvar za Bitcoin, a idemo malo do Instagrama, novi skem se pojavio i ovo mi je, ovo morate vidjeti, ovo mi je nevjerojatno. Dok ja to nađem, samo ako, ako još ne pratite na Instagramu kripto teme, zapratite kripto teme na Instagramu, ovaj, ali ima fake naloga, naloga, nemojte zapratiti krivi. Pogledajte vi ovo, znači ovo je nagradna igra, Nagradna igra na Instagramu, skem kao daju pola bitcoina, moš misliti. Pazite vi koje su ovo brojke. 5240 lajkova ta objava ima i 9800 komentara. Sve što trebate je samo da se javite organizatorima ove nagradne igre u DM i oni će vas uputiti koje korake morate poduzeti, što sve trebate napraviti da osvojite tih pola bitcoina. Znači ne mogu vjerovati da ovoliko tisuća i tisuća ljudi i dan danas nasjeda na ovakve fore. Mi ćemo se prebaciti kratko na koji market cap, čisto kad smo tu da bacimo oko. Juče me baš zanimalo ovo gore u vrhu, vidite ovaj market cap od svih kriptovaluta. Bojao sam se da će probiti u neku psihološku granicu, da će pasti ispod jedan trilion dolara kako je sve bilo crveno danima, međutim držimo se na jedan trilijon i 27 milijardi dolara tako da je to, to je za sada uh, ok Bitcoin je tu na 21.900 čak i 24 sata, dožive neki lagani uh, lagano zaustavljanje, pada 1.39% posto gore. Ovo drugo je sve manje više, manje više tako kako je uh, Dogecoin Dogecoin pokazuje isto neke znakove života, međutim ove godine će izbjegavati te mimove. Sigurno Polygon Matic na broj 10 velika partnerstva su sklopljena ove godine, ja sam Polygon kupio i nedavno i opet sam kupao i ovoj rubrici, sam ga i stavio u dolar cost average tehniku, svaki petak tu na kanalu možete gledati DCA. Solana, Solana na broju 11, nevjerojatno 8 milijardi dolara market cap, pitaju se ljudi što bi to Solana još trebala napraviti, a da, da ova priča krene, krene rasti. Mnogi su ju otpisali, međutim tu je, tu je, drži se, onda imamo još jedan mim, Shiba Inu na 13. mjestu, e, nevjerojatna stvar, e, idemo malo dalje još da bacimo oko, da li ima tu kakvih promjena, što se tu događa, Chainlink, evo ga na 21. mjestu, isto mi je u DCA, DCA tehnici. Zanima me Uniswap nakon ovih svih afera, nakon što se pokazalo prošli tjedan da on baš i nije toliko decentraliziran koliko se mislilo, zato jer je preko 16 novčanika, preko 16 novčanika za koji su povezani, za kojih stoji ista ekipa i imaju preko 4 a preko 4% imaju i oni su dobili moć da glasaju kad se glasa i iskoristili su sve to prije desetak dana, iskoristili su, glasali su, pobili su jednu veliku odluku i sad jednostavno za kripto zajednici nije to leglo, kripto zajednici to nije leglo jer Uniswap je uvijek zvučao kao nešto što je decentralizirano i by the way za Uniswap ima objavio sam to uh, objavio sam to jučer u, u videu za članove ima baš podatak e, Uniswap kojeg datuma se ljudima otključavaju i u kojoj količini e, početnim investitorima, tako da oni imaju tu mogućnost i da dampaju. To je video u sučelju za članove, ista stvar je za Sandbox, budite oprezni ovih dana na, na maksimumu. Opasne stvari se spremaju kod kod sandboxa tako da možete i to malo malo ispratiti. Ovo dalje gdje smo dalje, tu smo u top 50, gdje je Fantom na 41. mjestu je Fantom. Fantom se bio približio kvantu i v Chainu u market capu. Međutim sad je stao na milijardu i 300 milijarda i 300 miliona. Velike stvari se rade na Fantomu, puno projekata novih. Fantom isto vjerujem da će da će odraditi lijepe lijepe godine koje su ispred nas, da će odraditi puno toga. Axie Infinity AXS isto se otključavaju tokeni uskoro velika količina AXS-a će se otključati ljudima tako da ispratite, ispratite i to ovo hobi token od mjenjačnice tokeni me ne zanimaju ove godine tako da i top 100 što još imamo tu u top 100 da je, onako, da je onako zanimljivo. Trust Wallet token Trust Wallet to je interesantno dosta Uh, I evo bližimo se broju 100 da vidimo ima li tu još to, još to zanimljivo. Evo ga, render je eksplodirao, međutim neću, neću dirati render. Mislim da sam tu priliku propustio trebao sam reagirati na vrijeme, trebao sam tu nanjušiti tu priču na vrijeme i što je ovo tera luna, da je pa ne bi, da mi neko stavi pištolj na čelo, ne bi se dotakao više nikada lune, lune u životu, jednostavno e, 20 i nešto tisuća projekata je dati opet povjerenje kod te je za jeb, a, o, jednom, to je znači, to je već graniči sa ludosti, sa pohlepom, tako da luna, nema toga Boga koji će me natjerati u lunu, ali svi vi koji ste u luni imate moje poštovanje, moj respekt, ovo je samo moje mišljenje, nemojte to shvatiti kao, kao nešto. Rekao mi je jedan, jedan gledatelj baš za ovu lunu, uh, uh, kad ti ćeš biti kriv uh, jer svi oni koji nisu uložili u lunu jer su poslušali tebe, krivit će tebe kad luna eksplodira. Zamisli ti... Koji je to mozak? Koliko trebaš biti inteligentan za jednu takvu rečenicu izgovoriti? Bajdu, ništa nije financijski savjet na ovom kanalu, ništa nije kripto savjet. Ako si bilo koju odluku donio jer si pogledao moj video, onda, onda moraš se zapitati da li si dovoljno educiran, da li si uopće spreman za ovaj kripto svijet. Znači, poslušat mene, ok. Poslušat nekog drugog, ok. Ali onda ti moraš nekoliko sati vremena izgubiti, pročešljati, analizirat, detektirat i odlučit što ćeš kupit, prodat i koje poteze ćeš povući na, na, kripto tržištu. Jedino što ti ja mogu savjetovati je da sad nakon ovog videa da pogledaš još neki video, da uzmeš 20 eura bonusa u opisu ovog videa što te časti minjašnica kriptomat, da si naručiš leđer, da radiš na svoj sigurnosti, da skloniš sve što može sa minjašnica i da se mi vidimo uskoro već u idućem videu.